stvarno je prekrasan klub, što je najbitnije za nama pjevačima da imamo fenomenalnu garderobu. Bina je fenomenalna, razglas i naravno večeras će biti sjajna publika koja će pjevati sve naše pjesme od početka do kraja. Predivan klub, mislim da je večeras i klijentela fenomenalna će doći. Vidimo puno stolova, separeća, tako da će to biti jedan lijep i ugodan koncert. Onako, klub je, a opet tu ima nekako što je, ja strašno volim pjevati u Sava centru. Onako intiman je, ljudi su ti blizu, ja to volim strašno.